postoji jedan trenutak prije svakog velikog ostvarenja. Trenutak koji većina ljudi pogrešno protumači. To je trenutak kada sve počne izgledati teško, usporeno, nejasno. Kada se čini da ništa ne ide kako treba. Da se energija zatvara. Da se život usporava. Ali upravo tada, u tim trenucima sumnje, univerzum šalje najvažnije testove. Ne da bi ti oduzeo ono što želiš, ne da bi te kaznio, nego da bi vidio koliko si zaista spreman primiti ono što tražiš. Jer svaka velika želja nosi veliku odgovornost. I univerzum uvijek provjerava da li si izgrađen iznutra za ono što tražiš s polja. I zato se pojavljuju znakovi, snažni, jasni, ponekad bolni, ali uvijek blagosloveni. Ovo su znakovi da si izuzetno blizu ostvarenju svoje želje. Prvi znak. Stvari se privremeno raspadaju. Ako ti se čini da sve ide nizbrdo, zapamti jedno. Ponekad se život rastavi, da bi se sastavio bolje. Stare energije odlaze, stari obrasci pucaju. Ljudi koji nisu dio sljedećeg poglavlja nestaju. To nije kazna. To je čišćenje terena za ono što dolazi. Ako osjećaš haos, nemoj paničiti. To je znak da si u prelazu. Drugi znak, osjećaš umor, ali i nevjerovatnu potrebu da ne odustaneš. Duboko u sebi znaš da bi najlakše bilo reći gotovo je, ali nešto u tebi, nešto tiho, ali snažno, ne dopušta ti da se predaš. To nije slučajnost. To je tvoja intuicija, tvoja buduća verzija tebe, koja te zove naprijed. To je dokaz da je želja već u tvom energetskom polju. Treći znak, neočekivani zastoji. Ako se planovi odlažu, ako se dogovori rastežu, ako se vrata zatvaraju, znaj jedno, ono što je tvoje nikada ne kasni. Kasni samo ono što nije tvoje. Univerzum te štiti od pogrešnih ljudi, pogrešnih ugovora i pogrešnih odluka. Zastoji nisu blokade, oni su usmjeravanje. Četvrti znak. Izazovi na mjestima gdje si najslabiji. Testovi se uvijek javljaju na tvojoj mekoj tački, strpljenju, samopouzdanju, disciplini, povjerenju, vrijednosti. Ne zato da bi vidio tvoje slabosti, nego da bi te ojačao baš tamo, gdje će ti najviše trebati snaga kada nagrada stigne. Peti znak. Mali signali, sinkroniciteti, brojevi. Ako se ponavlja isti broj, pojavljuju iste riječi, isti simboli, isti ljudi. To nisu slučajnosti. To je potvrda da si usklađen sa svojom željom. To je energetsko. Da. Iz univerzuma. Šesti znak. Ljudi odlaze. Situacije se završavaju. Kad univerzum želi da unaprijedi tvoj život, on prvo ukloni ono što stoji na putu. Neki kontakti nestaju, neki odnosi blijede, neke veze pucaju. Ne drži se onoga što odlazi. To je čišćenje prostora za ono što stiže. Sedmi znak. Strah pomiješan s uzbuđenjem. Kad si blizu želje, dolazi poseban osjećaj. Kao da te je malo strah, ali istovremeno znaš da se nešto veliko sprema. To je vibracija prelaza. Završni test. Možeš li očuvati svoju vibraciju? Nagrada ne dolazi kada si sretan. Nagrada dolazi kada naučiš biti miran, stabilan i siguran. Čak i kada rezultata još nema. Ako prođeš ovaj test, ako ostaneš vjeran sebi, ako ne padneš pod težinu straha, želja stiže. Brže nego što misliš. Testovi nisu kazna. Oni su dokaz da si blizu. Ako osjećaš pritisak, to nije znak da griješiš, nego da ulaziš u novu energetsku razinu. Tvoja želja te doziva i univerzum te priprema da je primiš. Ne odustaj baš sada, jer najtamnije je uvijek tik prije svitanja, a tvoje svitanje
već je na horizontu.